Hrvatskoj su danas potrebne promjene koje će nam osigurati stabilnost i napredak. Nudim promjene kojima zaista možemo vjerovati. Ako me pitate gdje je srce hrvatske krize, odakle slabo gospodarstvo i erozija društvenog morala, reći ću. To su manjak demokracije, te spora i neučinkovita država. Prije svega, moramo omogućiti građanima da više utječu na politiku. Građani žele birati ljude, a ne samo stranke. Žele dati šansu mladima i sposobnima. Predsjednika birate neposredno. Zašto i zastupnike u Hrvatskom saboru ne biste birali na sličan način? Imenom i prezimenom, uz preferencijalno glasovanje. U tome se razlikujem od kandidatkinje HDZ-a. Od nje se razlikujem i u pogledu ustroja naše domovine. Brojne županije, gradovi i općine skupo nas koštaju. Zato se zalažem za podjelu zemlje na 5 do 8 snažnih regija, regija koje bi imale veće ovlasti i raspolagale s puno više novaca. Takve bi regije mogle povući znatno više novaca iz EU fondova, privući investicije i omogućiti razvoj. Konačno, želim moderno, društveno odgovorno gospodarstvo koje će otvoriti nova radna mjesta, dokinuti nezaposlenost i bijedu, koje će omogućiti mladima da ostanu u svojoj domovini i zasnuju obitelj. Ako želite stvarne promjene koje jamče bolji život vama i vašoj obitelji, 11. siječnja izađite na izbore i dajte mi svoj glas.